Dobar dan, drage učenice i učenici petog razreda. Ovo je naše drugo video druženje u učenju geografije. Danas i na sljedeća dva video druženja istraživat ćemo kako dati svoj doprinos u racionalnom, dakle razumnom, korištenju vode u svojemu domu. A uz to naučit ćete i kako izraditi istraživački rad. Tijekom današnje video lekcije bavit ćemo se postavljanjem istraživačkih pitanja, hipoteze i izradom plana istraživačkog rada. Pa krenimo u istraživanje. U procesu istraživanja, kako kod onih pravih znanstvenika, tako i u našem procesu učenja i istraživanja, svaka stepenica donosi neki novi izazov na putu do cilja kojeg je potrebno savladati. Tijekom današnje video lekcije proći ćemo nekoliko prvih vrlo važnih stepenica. Dakle, od početne problemske situacije preko postavljanja istraživačkih pitanja i hipoteze doći ćemo do plana istraživanja. Ostale stepenice ostavit ćemo za naša sljedeća video druženja. Počet ćemo s jednom situacijom, to jest problemom, na kojeg smo ukazali u prošloj video lekciji u kojoj ste radili pokus kako bi uočili koliko na zemlji ima slane, odnosno slatke vode. Sjećate se da sva ona voda koju ste uljevali u boce zapravo predstavlja slanu vodu. A samo ono što ste ulijali u one tri čaše predstavlja zapravo slatku vodu na zemlji. I to jedan veći dio je voda u snijegu i ledu, zatim jedan manji dio je voda u podzemlju, iz koje zapravo i crpimo najviše pitke vode, a još manji dio čini zapravo voda u rijekama i jezerima. Pošto je voda jedan od najvažnijih prirodnih resursa za preživljavanje svakoga od nas, morali bi se zapitati kako možemo dati doprinos u razumnom korištenju vode. Vjerujem da se svi slažemo kako to iznimno i vrijedno bogatstvo trebamo čuvati i razumno trošiti. Nakon prve stepenice na našem istraživačkom putu na kojem smo si zapravo postavili problemsku situaciju temeljenu na našem pokusu iz prve video lekcije, dolazimo do druge iznimno važne stepenice, a to je postavljanje istraživačkih pitanja. To su pitanja na koje želimo kroz proces istraživanja dobiti odgovor. Mnogi se slažu da dobro oblikovano istraživačko pitanje je zapravo pokretač istraživačkog procesa. A sad da se zapitamo kako je to dobro istraživačko pitanje. Prije svega ono proizlazi iz znatiželje ili nekog stvarnog problema, kao što je ovaj naš. Potiče nas na razmišljanje o nečemu na neki novi način. Vidjet ćete da će vam se kroz vrijeme otvarati neka nova pitanja, kako budete dobivali odgovore na ona pitanja koje ste prije postavili. Zahtijevat će od vas promišljanje, kritičko razmišljanje, kreativno razmišljanje, obrazlaganje vašeg odgovora, a ne samo davanje nekog kratkog odgovora sa da i ne. Razmišljat ćete na to koliko su ideje na koje dolazite primjenjive u stvarnosti. Zatim ćete se preispitivati što bi bilo u nekim novim okolnostima, ako bi se one promijenile, da li bi se i neka naša istraživačka pitanja mijenjala uz njih itd. Dakle, dobra istraživačka pitanja pokreću istraživački proces. Prisjetimo se sada naše problemske situacije i pokušajmo osmisliti dobra istraživačka pitanja. Na ovome slajdu prikazan je jedan kružni dijagram raspodjele slane i slatke vode. Dakle, slana voda predstavlja oko 97,5% vode na zemlji, a svega ovaj mali ostatak, prikazan ovim narančastim isječkom, je slatka voda. Ako tu slatku vodu zamislimo i prikažemo jednim oblakom, samo jedna mala kapljica iz tog oblaka zapravo je pitka voda dostupna ljudima. Iz svega toga jasno je da je pitka voda neizmjerno važno prirodno bogatstvo koje treba čuvati i razumno koristiti. I sad zapravo dolazimo do ključnog trenutka. Razmislite, a možete svoje misli podijeliti s vašim ukućanima ako su negdje u vašoj blizini. Kako može svaki pojedinac doprinijeti razumnom korištenju vode, odnosno štednji pitke vode? Slobodno zapišite svoje ideje ili ih izrecite naglas.
Niti jedna ideja nije loša. Što ih više imamo, to bolje. Imaćemo više od čega izabrati ona dobra istraživačka pitanja. U svojem razmišljanju budite vrlo konkretni. To znači da ne kažete onako općenito kao što se često čuje. Vodu moramo štedjeti. To je istina. Međutim, sada moramo biti konkretni. Kako točno štedjeti, na koji način, kada, gdje, tko, koliko. Evo da vas malo usmjerim u vašem razmišljanju. Za početak važno je postaviti ovo pitanje. Na što se potroši najviše vode u domaćinstvu? Prema izvoru koji je ovdje naveden i koji možete kasnije posjetiti, iz kojeg ćete saznati još mnogo zanimljivih informacija vezanih uz uštedu vode. Dakle, na tom izvoru piše da su najveći potrošači vode u domaćinstvu vodokotlić, na kojeg otpada 32% ukupne potrošnje vode u domaćinstvu, te osobna higijena, na koju otpada 34% ukupne potrošnje vode u domaćinstvu. Ako to zbrojimo, dakle 66% sve potrošene vode odlazi zapravo na ove dvije stvari. Dakle, na taj dio potrošnje trebamo se koncentrirati ako želimo raditi na uštedi. Pa evo, pokušajte malo razmišljati u tom pravcu. Sada kada smo saznali na što se najviše troši voda u domaćinstvu, nameće nam se zapravo sljedeće pitanje. Što bih ja i članovi moje obitelji mogli napraviti da smanjimo potrošnju vode? Razmišljajte u tom pravcu da pokušate uštedjeti vodu tamo gdje je potrošnja najveća, jer to će nam zapravo dati najbolje rezultate. Puno vode troši se za ispiranje WC-a, pa zapitajmo se možemo li smanjiti potrošnju vode putem vodokotlića i ako možemo, kako? Na fotografiji je prikazan jedan uobičajeni vodokotlić, on na sebi ima oznaku stop, koju je potrebno pritisnuti kad nije potrebno da se sva voda iz kotlića potroši za ispiranje. Gotovo svi vodokotlići imaju neki sistem koji omogućuje da se ne potroši sva voda iz spremnika ako to uistinu nije potrebno. Dakle, način postoji, samo ga moramo primjenjivati. I mi sami i naši ukućani, ako želimo da se to primijeti na našoj uštedi. Podaci su pokazali da na higijenu otpada također velika količina potrošene vode. Razmišljajmo sada, može li se tu što učiniti da uštedimo vodu, a da i dalje provodimo higijenu na ispravan način. Svima je jasno da se tuširanjem, koje se ograniči na neko razumno vrijeme, na primjer 7 minuta, potroši puno manje vode nego ako se svaki dan vodom puni cijela kada. A postoje i mišljenje mnogih znanstvenika da je tuširanje zdraviji način održavanja higijene. U svakom slučaju, tuširanje je ekološki prihvatljivije jer se troši znatno manja količina vode. Zapitajmo se ima li još koji način da se uštedi voda tijekom obavljanja svakodnevne higijene. Recimo, bi li u sadašnjoj situaciji bilo dobro štedjeti vodu prilikom pranja ruku? Nipošto. Dakle, sada je potrebno učestalo i pravilno pranje ruku. Upravo zato je ovo sada prilika i da se prisjetimo kako se pravilno peru ruke. Iako nam se možda čini da smo tu vještinu već odavno svladali, uvijek se je zapravo dobro prisjetiti. Evo, ovdje se nalaze preporuke za pravilno pranje ruku, koje sam skinula sa službenih stranica Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a tamo se pored ovih preporuka nalazi još niz važnih informacija o zaštiti zdravlja, pa vas pozivam da eto ponekad posjetite ovu službenu stranicu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Međutim, idemo dalje na istraživačka pitanja. Ima li još koji način kojim bi uštedjeli vodu, a da ne ugrožavamo zdravlje? Vjerujem da ćete se složiti da bi zatvoriti slavinu dok četkamo zube bila dobra ideja. Znamo da pravilno pranje zubi podrazumijeva pranje dva puta dnevno, dakle ujutro i navečer prije spavanja, i da traje 2 do 3 minute. Ako pustimo da iz slavine istječe voda 2 do 3 minute dok mi četkamo zube, jasno je da ona otječe bespotrebno. Ako to ponašanje promijenimo, sigurno ćemo doprinijeti uštedi vode.
Možda se neki od vas već tako i ponašaju, ali važno je i osvješćivati druge u tom procesu, na primjer članove svoje obitelji. I sada dolazimo na sljedeću stepenicu u istraživačkom radu, a nju čini postavljanje hipoteze ili pretpostavke. To je zapravo odgovor na istraživačko pitanje. Naš istraživački rad temelji se na provjeri te pretpostavke koja se na kraju ili potvrđuje ili opovrgava. Istraživačka pitanja koja smo si postavljali usmjerila su nas na neke odluke. Bilo bi potrebno uvesti nove načine uštede vode i motivirati sve članove obitelji da ih se pridržavaju. A to bi bile odluke kao što su paziti na količinu vode koju troši vodokotlić, tuširati se umjesto kupati i zatvarati slavine za vrijeme četkanja zubi. Sad se moramo zapitati kako ćemo dokazati da su te nove mjere, odnosno novi načini ponašanja, učinkoviti. Odnosno, kako će oni utjecati na smanjenje potrošnje vode. Evo, bilo bi dobro provoditi ih neki određeni period i usporediti potrošnju s potrošnjom prije toga perioda. I sada napokon možemo oblikovati svoju hipotezu, a ona bi mogla glasiti ovako. Ako svi članovi moje obitelji svakodnevno paze na količinu vode koju troši vodokotlić, kupanje zamijene tuširanjem i zatvaraju slavinu za vrijeme četkanja zubi, potrošnja vode u mojem domu će se smanjiti. To je zapravo naša pretpostavka koju kroz istraživanje želimo dokazati. Sljedeća važna stepenica je plan istraživanja. Najprije trebamo odrediti vremenski period u kojem će se provoditi nove mjere uštede. Predlažem da to bude od 27. ožujka do 7. travnja, dakle u obimu od 12 dana. Zašto 27. ožujka? Zato jer je to sutra, pa predlažem da krenemo u istraživanje što prije, a završit ćemo 7. travnja jer je to dan prije našeg sastanka na video lekciji 8. travnja u kojem namjeravamo doći do zaključka istraživačkog rada. Vezano uz to, vaš zadatak je 27. ožujka ujutro zabilježiti početno stanje na vodomjeru, a 7. travnja navečer zabilježiti završno stanje na vodomjeru. Vodomjer je ovakva jedna sprava, odnosno mjerni uređaj koji je prikazan i ovdje na fotografiji, na kojem se očitava potrošena voda, a svako kućanstvo ga ima. Vaš sljedeći zadatak je da za sljedeće video učenje, koje će nadam se biti 2. travnja, pripremite mjesečne račune o potrošnji vode u vašem domu za prosinac 2019. te siječanj i veljaču 2020. godine. Ovdje je primjer jednog takvog računa i na svakom od tih računa naročito obratite pozornost na potrošnju vode koja je izražena u metrima kubnim. Taj nam je podatak važan i trebat će nam za sljedeću video lekciju. Jedan od važnih vaših zadataka je i da od sutra motivirate i sebe i svoje ukućane na provođenje mjera za uštedu pitke vode. Na našem sljedećem video druženju popet ćemo se još nekoliko stepenica više. Učit ćemo kako obraditi i prikazati prikupljene podatke. Do tada, želim vam svako dobro i doviđenja.